Već ujutro zaokupite tisuću stvari i zahtijevaju tvoju pažnju. Tako ti prijeti opasnost da posve zaboraviš Gospodina. Pa ako ti u brzini dođe misao na Gospodina, može se dogoditi da si zbog toga bolno dirnuta, kao kad ti dođe jedan posjet u nezgodan čas. Ipak, ti se opet brzo dadeš zaokupiti prilikama koje tvoji poslovi zahtijevaju. Radi toga Bog se malo žalosti jer ti si njegovo ljubljeno dijete. On te nikada ne zaboravlja. Unatoč toga nije teško moliti. To je tajna težnja ljudskog srca i tako je jednostavno kao jedan kratki pozdrav Bog. Dosta je jedna jedina riječ s nešto malo ljubavi upravljena na Boga kao između dva prijatelja. S ovom prvom riječju koju kažeš Bogu pogađaš ga usred srca. Ova prva riječ Elizabetine molitve je usklik O, najkraća riječ koja može biti. Ne bi na nju trebalo obraćati pažnju kada se ne bi 8 puta ponavljala u njenoj molitvi Presvetome Trojstvu. Može se više toga upoznati, prepoznati, nego što Elizabeta može izraziti. Ova kratka riječ O stoji tu kao neograničeno divljenje Bogu koji nas je prvi ljubio i kao odgovor ovoj ljubavi i njegovoj isto tako velikoj čežnji. Da Bog se svakom pojedinom od nas toliko darovao, da i mi možemo reći kao i Elizabeta, moj Bože, onaj koji je naš otac, ljubi me. O Bože, ti si Bog moj, tebe ja tražim, moja duša žeđa za tobom.